nakon sa LNG Hrvatskom, o tome koje su sve mogućnosti da u znatno izmijenjenim globalnim okolnostima, prije svega zbog ruske agresije na Ukrajinu, kada cijela Europa nalazi alternativne pravce opskrbe, prijaviti daljnju suradnju u pogledu energetske suradnje, izgradnje plinovoda i mogućnosti za povećanje kapaciteta. Što se tiče usvajanja izjave, izjavu ćemo sada objaviti medijima odmah na pres konferenciji, dakle ona je naravno dogovorena na razini naših suradnika uz naše odobrenje i vodstvo, a što se tiče energetske sigurnosti, Hrvatska je zaista energetski sigurna, ja mislim da je danas svima u Hrvatskoj jasno da smo mi u prvom mandatu naše vlade okončali 40-godišnju debatu o energetskim krugovima Hrvatske, da li nam treba ili nam ne treba LNG terminal. Vojne pomoći i potpore Ukrajini, to je zajednička odluka svih. Ta misija postoji. Ta misija nije nikakva vježba, nije nikakva kratka, obučna, jednotjedna ili dvotjedna vježbica u kojoj će neki strani vojnici doći, na primjer u Slonj, ili će naši otići u neku drugu zemlju. To je misija koja će trajati nekako u kojoj Hrvatska vlada od početka konzistentno smatra da treba sudjelovati. Vlada je pitala predsjednika da li je suglasan. On nam nije odgovorio fiksno, nego je se očitao o nekakvim priopćenjima. Mi smo kao i svaki put do sada, gospodine Stojanac, da li nam je Kosovo saveznik u smislu članstva u NATO, da li nam je Afganistan saveznik u smislu članstva u NATO? Ne, nije. Sve su to misije u kojima je Hrvatska sudjelovala.